Kakva je razlika između sihrbaza i učača šerijetske ruke? Pa kod nas u praksi ljudi to odlaze svjesno, namjerno. Kod ljudi koji tvrde da liječe, da pomažu ljudima, u stvari oni su, kad se analizira njihovo stanje, u stvari čisti su, pravi su sihrbazi. O tome ima, znači, detaljnije govoreno kako prepoznati, napraviti razliku između sihrbaza i učača šerijetske ruke, koje su osnovne karakteristike jednog i drugog, kako ne bi u praksi pravili, znači, da ne pravili pogriješili, a tu ako pogriješimo, napravimo veliki problem. Kad odiš kod sihrbaza da ti on pomogne, on ti može sam još zakomplikovati problem u kojem jesi. Iako ti platiš i traži da te riješi, privremeno ti bude lakše određeno vrijeme, a poslije toga se vrati i još ti bude gore stanje. Uglavnom, meni nije bila namjera večeras da govorim, da prezentiram ovu knjigu, jer sam govorio na drugom mjestu, ali ovu temu što sam govorio, bitnost toga da smo svjesni, da budemo svjesni toga da žrtve sihra, crne magije su kod nas, znači unutar naše familije rijetko možemo naći da neko nije imao problema sa sihrom, unutar čak porodice određene, da budemo svjesni koliko je to problem, da budemo svjesni toga kako šerijet tretira ovo pitanje, kako se treba boriti protiv njega na ispravan način, šerijetski naravno, na uzvraćanje zuluma sa većim zulumom. A onda najbitnija stvar da je osnovni preventivni lijek protiv ovog, u stvari, da otklonimo džehl od sebe po pitanju ovih tema. A u stvari, tu nam rješava literatura, tu nam pomaže literatura koju imamo, koja govori o sihru, o liječenju, zaštiti i tako dalje. Naravno, ispravnija je bolja, što je kvalitetnija, što dolazi od ljudi koji su kompetentni, imaju više šerijetskog znanja, koji detaljnije to mogu pojasniti. I lijek protiv ovog problema, koji je i društveni, i vjerski, i ljudski, lijek je protiv toga da naučimo, da izučimo ovu oblast, kako se mogli boriti protiv nje. Ja molim Allaha dželešanu da ovo što smo večeras govorili, da bude jedan pokretač, jedan kap u moru u nekom vidu borbe protiv crne magije, sihra, koji su jako rasprostranjeni danas u svijetu.